Nakon 8 sati puta iz Zagreba stižemo u Daon, malen gradić podalpskih vrhova u blizini poznatog skijališta Madone di Campiglio. Defileom kroz centar grada započela je večernja fešta povodom dolaska više od 100 natjecatelja iz 15 zemalja. Slavlje se nastavilo na glavnom gradskom trgu. Da je ovo bio velik događaj, pokazali su i stanovnici odjeveni u tradicionalne kostime koji su se uz natjecatelje okupili u velikom broju. Posvećeni su ledni alati, o kojima penjačima često ovisi život. Zapaljena je baklja kao simbol skorog ulaska ovog sporta u zimski olimpijski program. Ledno penjenje je sport u kojem se penje po prirodnim ili umjetno zaleđenim površinama specijalnim lednim alatima. Cepinima, posebno oblikovanim kukama za ruke i derezama, cipelama s čeličnim šiljcima. Cilj je u što kraćem vremenu proći penjački smjer, to je stazu, kretanjem po bojom označenim poljima. ...15 metara visok, umjetno zaleđen poligon, sagrađen je u blizini grada kako bi natjecanje mogli pratiti mediji i gledatelji koji su se okupili u velikom broju. U ukupnom plasmanu naše reprezentativke zauzele su 16. i 17. mjesto. Svojim nastupom i nisam baš zadovoljna, ali s obzirom da je konkurencija bila stvarno full jaka, kažem da je to stvarno dragocjeno iskustvo. Uz neki veći napor i više treninga se mogu postići bolji rezultati. Jako mi je drago da smo uopće došli ovdje i bez obzira na osvojene rezultate, drago mi je da smo sudjelovali i natjecali se. Mogu reći da je ženska konkurencija bila vrlo jaka, ali Iva i ja smo se ipak borile do kraja i osvojili prvo i drugo mjesto. Ove sezone osim Janice, problem s rukavicom imao je naš najiskusniji reprezentativac. Veliki peh se dogodio upravo meni kada mi je u polufinalnom smjeru ispala rukavica, što se kažnjava automatski diskvalifikacijom. Naime, po pravilima svjetskog kupa niti jedan dio opreme, pa čak niti rukavica ne smije natjecatelju ispasti. Dakle, ukoliko bio koji dio opreme padne, automatski se uspon prekida, a uspon mi je prekinut dok još nisam bio potpuno potrošen, odnosno sigurno bi mogao nastaviti još koji metar. Naš najbolje plasirani natjecatelj osvojio je 57. mjesto. Organizacija natjecanja je bila zaista na svjetskom nivou. Jedini problem u cijelom toj priči je bilo što smo zaista jako dugo čekali u izolaciji, te sam ja nastupio tek u večernjim satima oko 6:30, a u izolaciji smo bili od 8:30 ujutro. No sve u svemu, veliko dobro iskustvo, dosta smo naučili te se pripremamo za sljedeća natjecanja u svjetskom kupu, te dogodine očekujemo bolje rezultate na ovom istom natjecanju. Ovo je prvi put da hrvatska reprezentacija sudjeluje na svjetskom kupu u lednom penjenju i očekujemo da idućih godina budemo još bolji, spremniji i da na što bolji način prikažemo sebe kao penjače iz Hrvatske. Bilo je ovo dosad u svijetu najveće i najbolje organizirano penjačko natjecanje. I nadamo se jedno od mnogih na kojima će se i naši reprezentativci penjati prema vrhu.